To su bedra, to je bedra na to. To je na to. To da ovdje do koljena. Do kolje, ovo tu do, ovo dolje još zatrpano je koljeno. Evo, evo ih. Sad ide ovako. Vidite kako su padali. Na krih, to trebalo da sad... Znači, lagano, lagano s lopatom, tako da vidimo položaj. Vidite, ovo je, da su oni svakako ubijani. U pet slojeva. Ovo je opet jedan. Ovo dolje ide. To su oni samo hitali poslije unutra po. Ma to su oni njih postrojili i čistili kako su padali unutra sami. Nevrijatno. Kopa bi izlagal. Može, može doći do glave da se vidi. Dođemo do glave, mogli bi vidjeti kakav šus je. Da, da. E, pa to, ili ako su sjekirom udarali, mora se na lubanju vidjeti. Evo ga, dio lubanje. Evo, je. Tamo su glave do tebe. Da, da. Evo, točno se vidi popis. Ovo su rebra od popreko jedan, tu jedan popreko leži. Ispod, da to su sad tri. Znači da je bila veća dok su tako vasali. Od popreko, da. Da, evo, pa tu se vide obrise. Točno po obrisima trebamo ići. Da, evo tu, ići. Evo, evo, ovaj tu da, točno, eto tako. Ove obrise. Da. To, tamo preko kod vrećice još malo. Dotle čak. Da, da, da. Pa to je to, a i tamo pa ima, tamo se vidi rupa prema onoj brezi, breza je kasnije narasla. A ovo su friški bori. Pitanje žrtava Drugog svjetskog rata postojalo je aktualno početkom ovoga rata. Međutim, o tome se je prije se tako pokušalo taj problem aktualizirati, pa je tako dr. Franjo Tuđman kao direktor
instituta za izučavanje radničkog pokreta pokušao utvrditi žrtve rata. Dolaskom nove vlasti postavilo se pitanje utvrđivanja istine o ovom problemu. Sabor Republike Hrvatske osnovao je komisiju za utvrđivanje žrtava rata i poraća, odnosno donio je zakon o utvrđivanju žrtava rata i poraća i u tu svrhu je formirana komisija u kojoj ima 25 zastupnika i 40 znanstvenika iz područja povijesti, patologije i publicistike i drugih znanosti. Svrha ove komisije je utvrditi povijesnu istinu o broju smrtno stradalih osoba od početka Drugog svjetskog rata do završetka rada ove komisije, zatim okolnostima tih stradanja, načinu stradanja i obilježavanju tih stradanja. Bez obzira na porijeklo žrtava, da li bili vojnici ili civili, bez obzira na njihovo nacionalno, vjersko, političko ili bilo koje drugo određenje. Istražujući žrtve rata, zadaća komisije je i na neki način utvrditi i počinitelje, ako ih ima i ako dođe do saznanja da ima neki počinitelja koji su još uvijek živi, komisija je dužna prijaviti javnom tužitelju Republike Hrvatske koji protiv njih mora povesti krivični postupak jer je to ratni zločin, a ratni zločin ne zastarijeva. Jasno je da među ove žrtve koje su pale posle Drugog svjetskog rata je i istraživanje ubojstva pokojnog Bruna Bušića i više desetaka Hrvata, odnosno građana Republike Hrvatske koji su ubijeni u inozemstvu posle Drugog svjetskog rata. Okupljeni hrvatski zbore, sve vas srdačno pozdravljam. Na ovom svečanom zboru sa svima vama dijelim radost ovog trenutka današnjeg slavlja svete mise i davanja prisege pukovnije Ante Bruno Bušić. A sada ćemo izmoliti blagoslov za hrvatsku zastavu i blagosloviti ove krunice. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Gospodine, usliši molitvu moju. Gospodin s vama. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, čija riječ posvećuje sve stvari, izli svoj sveti blagoslov na ovaj stvor hrvatske zastave, koja je simbol hrvatske države i
Neka ona pobuđuje ljubav prema domovini i našem hrvatskom narodu. Neka u našim braniteljima budi hrabrost i neustrašivost u obrani hrvatskih ognjišta i svih drugih svetinja. To te molimo po Kristu, gospodinu našemu. Amen. U Posušju je 13. lipnja 1992. godine svečano prisegnula još jedna postrojba hrvatskih boraca. Pukovnija sastavljena od hrvatskih mladića naoružanih ljubavlju i spremnošću za obranu domovine, oružjem ubojitijim od neprijateljskog i tvrđijim od kamenjara na kojem je brane. Nazvala se imenom simbolom hrvatskog otpora, imenom simbolom žrtve Titovog komunističkog režima, imenom intelektualca, pisca, novinara i beskompromisnog borca za samobitnost Hrvatske. Nazvala se pukovnijom Ante Bruno Bušić. Spremni i život dati za obranu stoljećima snivane države, ugrožene danas od barbarogena srpsko-bizantijske krvi, ovi su mladići neskriveno ponosni na Brunino ime. Za državotvornu ideju Bruno je živio. Znaju oni, za nju je i pao. Bruno Bušić ubijen je 16. listopada 1978. godine u Parizu. U razdoblju od 1946. pa do 1990. godine ubijeno je nekoliko desetaka hrvatskih političkih emigranata diljem svijeta. Nekolicina ih je atentat preživjela, a za nekolicinu se zna da su oteti, dovedeni u Jugoslaviju gdje su ispitivani i tajno likvidirani. Za mnoge slučajeve se danas pouzdano znade da je iza tih zločina stajala Jugoslavenska služba državne sigurnosti sa svojom po republikama organiziranom operativom, doušničkom mrežom i plaćenim ubojicama. Metode kojima se UDBA koristila svrstavaju je među najokrutnije komunističke tajne policije. Najbolje će to ilustrirati slučaj podmetanja bombe u hrvatski dom u Buenos Airesu u Argentini. Bilo je to 16. srpnja 1960. godine. UDBINI zločinci aktivirali su bombu u prepunoj plesnoj dvorani za vrijeme tradicionalne školarske veselice pred početak nove školske godine. 17 mladih ljudi tada je teže i lakše ranjeno. Dinka Domančinović, trogodišnja djevojčica čiji su roditelji upravljali hrvatskim domom, smrtno je stradala od krhotine bombe koja ju je pogodila u glavu. Život Brune Bušića prepun je detalja koji otkrivaju dimenziju njegove sudbinske određenosti iskonom njegovih predaka. Istinoljublje, patriotizam i nacionalna samosvijest pod teretom surovog realiteta dugogodišnje represije, izgradila ga je u karizmatičkog revolucionara. Bili su to zapravo naboji kontinuiteta slobodarskih stremljenja čitavog jednog kraja Južne Hrvatske. Bušić rođen je 6. listopada 1939. godine od, kako je sam volio kazati, oca Dalmatinca i majke Hercegovke u zaseoku Bušića Draga u Vinjanima Donjim kod Imotskog.
kada je 1957. godine zajedno sa još 20-ak gimnazijalaca stupio u ilegalnu antijugoslavensku i antikomunističku organizaciju Tiho, Bruno Bušić bio je izbačen iz Imotske gimnazije bez prava upisa u bilo koju školu u tadašnjoj Jugoslaviji. Ipak, nakon dvogodišnjeg pauziranja, Bruno koristi izmjenu komunističkog zakona. Maturira u Splitu 1960. i godinu dana kasnije upisuje studij gospodarskih znanosti. Diplomirao je u najkraćem mogućem roku 1964. godine na Zagrebačkom sveučilištu. Zahvaljujući njegovu daru za pisanje i izrazitim sklonostima za istraživački rad, Brunu Bušića zapazio je dr. Franjo Tuđman, tadašnji direktor Instituta za historiju radničkog pokreta u Zagrebu. U institut dr. Tuđman Bušića upošljava u lipnju 1965. Snažnu unutarnju potrebu da se znanstveno angažira na izučavanju sudbine hrvatskog naroda, kao i njegovu osobnu svijest, kod mladog Bušića su odredile spoznate povijesne istine, među kojima osobito tragika ponovljenog ulaska Hrvatske u nametnutu državnu zajednicu. Bušić je duboko proživljavao činjenicu da je umjetni Jugoslavenski državni savez od njegova postanka 1918. pa do nedavnog raspada za Hrvatsku zapravo bio samo okvir za patnju i tamnovanje. Jednostrano proglašenje Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca od strane kralja Aleksandra 1. prosinca 1918. hrvatski je narod doživio kao zao duh Garašaninove ideje o širenju Srbije. Svoje lice novi režim pokazuje već prvih dana kada njegov brutalni aparat prolijeva hrvatsku krv i to usred Zagreba na trgu Bana Jelačića. Krvoproliće je povijest zabilježila kao prosinačke žrtve. Toga dana, 5. prosinca 1918. demonstrirajući protiv ujedinjenja, poginulo je 13, a ranjeno 17 rodoljuba. S ovim krvavim događajem otpočinje hrvatski križni put kroz tragična bespuća povijesti. Hrvatski se narod suočava sa sve okrutnijim srpskim despotizmom, odnarodnjavanjem i nacionalnim potlačivanjem, batinanje, hapšenja i teror postaju njegova višegodišnja stvarnost. Vrhunac zločina jest atentat na hrvatskog lidera i predsjednika Hrvatske seljačke stranke Stjepana Radića. U organizaciji Beogradskog dvora, a na poseban poticaj samog kralja Aleksandra, srpski radikalni zastupnik Puniša Račić u parlamentu 20. lipnja 1928. godine puca na Stjepana Radića i hrvatske poslanike. Od posljedica atentata Radić umire 8. kolovoza iste godine. Atentat izaziva opću krizu države. U Zagrebu i drugim mjestima izbijaju demonstracije, štrajkovi i oružani sukobi. Represija raste. Kralj Aleksandar proklamacijom 6. siječnja 1929. godine uvodi diktaturu, ukida ustav, raspušta skupštinu i zabranjuje sve političke stranke. U razdoblju monarhističke diktature od 1929. do 1932. godine oko 10.000 Hrvata je pohapšeno i zlostavljano po zatvorima. Oko 400 ih je ubijeno. Kao reakcija na uspostavu 6-januarske diktature, u Zagrebu se osniva ustaški pokret. Njegov vođa, dr. Ante Pavelić, odlazi u inozemstvo, a pokret u domovini nastavlja njegov zamjenik, Slavko Kvaternik. U sklopu revolucionarnih aktivnosti pokreta valja posebno istaknuti Velebitski ustanak 1932. godine. U čitavom nizu akcija protiv režima dolazi do suradnje pripadnika ustaškog pokreta i hrvatskih komunista. Među njima se rađa ideja o formiranju Hrvatskog revolucionarnog nacionalnog fronta. Sprovođenja ove ideje u život pretekli su međutim povijesni događaji koji su uslijedili. U organizaciji Ustaškog pokreta kojem su pomogli članovi VMRO-a, 1934. godine u Marseju u Francuskoj ubijen je kralj Aleksandar Karađorđević. Likvidacija kralja u Jugoslaviji rezultira političkim zaokretom, posebice u odnosu na Hrvatsku. Državni vrh primoran je naime respektirati hrvatske interese i prihvatiti doktora Vlatka Mačeka, nasljednika Stjepana Radića, kao neospornog vođu Hrvata.
U tom razdoblju, poslije ubojstva kralja, a s početkom građanskog rata u Španjolskoj, kada na europskoj sceni dolazi do zaoštravanja odnosa između ljevice i desnice, razilaze se hrvatski komunisti i ustaše. Pred sam drugi svjetski rat, 26. kolovoza 1939. godine, dolazi do sporazuma Cvetković-Maček o stvaranju banovine Hrvatske. To je tada zapravo bio prvi konkretni korak na preuređenju Kraljevine Jugoslavije. Zbog jakih otpora iz velikosrpskih državnih krugova te zbog ratnih prilika u Europi, spomenuti sporazum o reorganizaciji države, provođenju izbora i formiranju drugih banovina nije oživotvoren. Ratni vihor iznenada zahvaća i tadašnju Jugoslaviju. Ožiljci svih hrvatskih rana zadobijeni na povijesnoj vjetrometini Balkana duboko su urezani u intelektualno-nacionalni kod Brune Bušića. Njegov stvaralački nemir stoga nužno rađa djela koja bodu u oči režimskoj oligarhiji. Već u kolovozu mjesecu te 1965. godine Bušić je uhićen i s nekolicinom kolega Anđelkom Mijatovićem, Vicem Vukojevićem, Ivanom Gabelicom, Rudolfom Arapovićem, Markom Barišićem i Zvonimirom Drkulcem osuđen na 10 mjeseci zatvora. Čekajući pravomoćnost presude, u listopadu 1966. godine bježi u Beč. Ali već u prosincu te iste godine, na poziv svog direktora doktora Franje Tuđmana, vraća se u Hrvatsku i nastavlja s radom u institutu. Doktor Tuđman mu omogućuje pristup podacima koji mu služe za argumentirano seciranje jugoslavenskog državno-političkog sustava. Upoznavajući se s izvornim materijalima o nepravdama koja su nanošena hrvatskom narodu, on ih duboko proživljava, obrađuje i objavljuje najširoj javnosti. Radi pritom vrlo sustavno. Objavio je epohalne studije, uglavnom u Hrvatskom književnom listu, u svezi s ustavnim amandmanima, o žrtvama rata, o jeziku u Jugoslavenskoj narodnoj armiji. Postao je i urednik u Hrvatskom književnom listu, koji nakon svega 2 broja biva zabranjen. Tada, krajem 1969. godine, ponovno odlazi u inozemstvo na dopunske studije gospodarstva u Pariz. Iz ovoga emigrantskog perioda možda su najinteresantniji Brunini kontakti s Antom Topićem Mimarom u pariškom hotelu Danube. U tim susretima Mimara je Bruni Bušiću davao podatke o nestanku dijela donacije koju je on poklonio ondašnjoj Jugoslavenskoj akademiji znanosti i umjetnosti u Zagrebu. Izrekao mu je i dvojbu o prvotnoj nakani da svoje cjelokupno bogatstvo prenese u Zagreb u trajno vlasništvo svome hrvatskom narodu. Bruno je pisao o krađi neprocjenjivog umjetničkog blaga, ali i ustrajno nagovarao gospodina Mimaru da nikako ne odustane od plemenite nakane da svoju jedinstvenu zbirku daruje svome narodu. Proljeće 1971. godine Bruno se vraća u domovinu i odmah se uključuje u prve redove hrvatskog preporodnog pokreta. Posebice se ističe svojim člancima u hrvatskom tjedniku. Pokleknućem lidera Hrvatske politikom u Karađorđevu početkom prosinca 1971. za Bušića, kao i za 30.000 hrvatskih intelektualaca, studenata i radnika, počinje pravi progon. Tragična predaja hrvatskog komunističkog vodstva
sunovratila je nade hrvatskog preporoda u najcrnje beznađe. Slijede uhićenja. Bruno biva među prvima uhićen 12. prosinca 1971. godine. Odveden sam pred istražnog suca Zlatana Markovića. On je prije bio udbaš, pa je prešao istražne suce još prije Brijunskog plenuma 1966. I baš taj Zlatan Marković vodio je istragu protiv studenata 1965. koji su bili kidnapirani. Znači da on spada u tu terorističku, doslovno terorističku grupu koja je prije izvodila torture nad zatvorenicima. Na moje pitanje zašto sam uhićen, odgovorio mi je. Zbog tvoga pisanja u Hrvatskom književnom listu i Hrvatskom tjedniku. Otvoreno sam mu rekao da se tako nešto nije događalo ni za vrijeme najgorih Staljinovih čistki. A rekao mi je, uvijek se u povijesti nešto mora dogoditi prvi put. Optužnica protiv Brune Bušića podignuta je u lipnju 1972. godine. Uz prvooptuženog doktora Franjo Tuđmana te Dragutina Šćukanca, Bušića izvode pred sud i osuđuju na 2 godine zatvora. Upućen je na izdržavanje kazne u najzloglasniju komunističku kaznionicu, Stara Gradiška. Hvala Bogu, mi Imoćani, koji Imoćani, prvi u Gradišku za 1. svibnja 1973. godine smo došli na izdržavanje kazne. U ulaznoj karanteni nađao smo se pokojni Bruno Bušić, ja, pokojni Bruno Tandara, Drago Prlj, Dražen Budiša, sada pokojni Mikulić, tada predsjednik općine iz Jastrebarskog, Zlatko Tomičić i mnogi drugi, jel'i. Da vam ne govorim o Gradišci, posljednjem logoru, fašističkom logoru na tlu Evrope i o uvjetima u kojima smo mi tamo živjeli, ja vam samo mogu reći to, da nijedan od nas kad smo došli u Gradišku, nismo se osjećali da smo došli na hrvatsko tlo. Jer od upravitelja zatvora, zapovjednika straže, stražara, pa čak i sobnog starješine koji je bio svjetski gangster, lopov i kriminalac je bio sobni starješina, ali svi su bili Srbi. I po izlasku na takozvanu slobodu Bruna Bušića, ne mimo ilazi svakodnevno policijsko uhođenje i progon. Upravo sam ga ja vozio na aerodrom, avionom iz Zagreba u Dubrovnik u jesen 74. godine. Na sastanak fan kluba gdje su ga udbaši premlatili na stadion. Nakon toga mi je rekao, Ante, ja moram bježati vlak. Moram tražiti način da pobjegnem jer me prate na svakom koraku, a pitanje je da li će me samo pratiti i da me neće i ubiti. Bruno Bušić ilegalno napušta Hrvatsku početkom mjeseca rujna 1975. godine. Domogao se Londona gdje uspjeva dobiti politički azil. Bruno je danima i mjesecima znao biti u British Museum i istraživao je i uvijek mi je znao zapravo javiti u svakom razgovoru da samo zna šta sam danas istražio i šta sam, do kakvih dokumenata sam došao. Jako su zanimljivi, to će objaviti u člancima, objavit ću u mojim znanstvenim radovima. Bušić se u Londonu povezuje s Jakšom Kušanom, urednikom Nove Hrvatske lista u kojem je jedno vrijeme surađivao. Međutim, njegova jasna državotvorna politička izgrađenost tako se nije mogla pomiriti s kompromiserskom uređivačkom politikom uredništva tog lista. Posebno ne pri očitoj spoznaji da je list pod utjecajem stranih političkih čimbenika kojima nije odgovaralo autentično hrvatsko državotvorstvo.
Stremeći smionim pothvatima za oslobođenje domovine, Bušić stupa u kontakt s domobranskim pukovnikom Ivanom Babićem u Španjolskoj. S njime razrađuje težište i sadržaj revolucionarnog djelovanja. Bruno Bušić se istodobno sastaje i s doktorom Franjom Tuđmanom, koji je u tu svrhu ilegalno doputovao u Barcelonu. Doktor Tuđman ga podsjeća na povijesni nauk i upozorava na osjetljivost međunarodnog političkog poretka na metode borbi za samoodređenje malih naroda. S doktorom Tuđmanom Bušić se iste godine sastao u Švedskoj. Prilikom tih susreta utvrđeni su temelji i oblici nove, moderne strategije hrvatske osloboditeljske politike. Smatrao je, kao što smo to i mi tada smatrali u emigraciji, da bez hrvatske države hrvatski narod nema nekakvu budućnost. Da bi se to ostvarilo, on je isto tako jako lucidno shvaćao i zastupao ideju nacionalnog pomirenja. Dakle, onih strana koje su bile zavađene u prošlom ratu, u drugom svjetskom ratu. On je zagovarao ideju pomirenja sinova Ustaša i Partizana. Kao beskompromisni borac za Hrvatsku, Bruno Bušić je u hrvatskoj emigraciji vrlo brzo stekao veliki ugled, posebice kod mlađeg dijela iseljeništva. Na drugom saboru Hrvatskog narodnog vijeća 1977. godine u Briselu s najvećim brojem glasova Bruno je izabran za sabornika i ujedno imenovan pročelnikom odjela za tisak i promidžbu Hrvatskog narodnog vijeća. Koliko je god bio prijatelj i družio se sa svojim, recimo, prijateljima, novinarima, povjesničarima, znanstvenicima, toliko se isto družio sa običnim ljudima, ako hoćete. Sa ljudima u kojima je vidio sutrašnjeg hrvatskog vojnika, ti takozvani pod navodnim znacima obični ljudi su danas vojnici širom Hrvatske, od sjevera do juga. I oni su zapravo, ja sam sigurna, potaknuti onim što ih je Bruno naučio. Mnogi mladi ljudi u emigraciji su ga prihvatili kao vođu, jer su smatrali da je jedini put onaj put kojega je on nam kazivao. U 10. mjesecu 1978. godine Bruno je ubijen. Par mjeseci kasnije otišao sam na njegov grob i zakleo sam se da ću nastaviti onaj put kojega smo zajedno bili zacrtali. Bruno Bušića je trebalo maknuti baš zbog njegovih ideja, zbog njegovog nacrta moderne hrvatske emigrantske politike. Tajnu službu Jugoslavije nije smetala više stara emigracija kao takva, jer je ta problematika bila već poznata, znali su se dometi te emigracije. Znalo se čak isto da ta emigracija ne može Jugoslaviji naštetiti do te mjere da bi uzdrmala njene temelje. Bruno je doputovao u Pariz 14. listopada 1978. godine. Dakle, 2 dana prije smrti. Prethodnih je dana inače dosta putovao. Konzultirao se sa svojim suradnicima u vezi sa skorašnjim izvanrednim zasjedanjem Sabora Hrvatskog narodnog vijeća. Zasjedanje je bilo zakazano za 21. i 22. listopada 1978. godine u Amsterdamu u Nizozemskoj. Znači, 5 dana nakon Brunine smrti. Pripremane su radikalne promjene u sastavu vodstva Hrvatskog narodnog vijeća. Hrvatsko izbjeglištvo opredijelilo se za moderni politički program i oblike borbe koje je zastupao Bruno Bušić i njegovi istomišljenici. Njih je podržavala organizacija Hrvatske mladeži Uzdanica iz Australije i grupa starijih emigranata okupljenih oko doktora Ive Korskog i Hrvatske republikanske stranke iz Argentine. Bruno Bušić, čovjek misli i akcije, dakako da je bio popularan i među Hrvatima Australije, općenito među svim Hrvatima Australije, a posebice među mlađim ljudima. Bruno Bušić je svojom misli i svojom akcijom stvorio jedan novi put
novi način rada u hrvatskom iseljeništvu, što se itekako prihvatilo i u Australiji. Opozicija stajalištima i koncepciji Brune Bušića bile su dvije inače međusobno oprečne struje u emigraciji. Jedna, nadri ustaška, bila je okupljena uz doktora Vjekoslava Vrančića, nekadašnjeg državnog tajnika vlade nezavisne države Hrvatske. Druga, takozvana treća jugoslavenska, okupljala se oko Jakše Kušana. U vrijeme kada su se o dušu i tijelo europskih naroda otimale tada dvije najjače ideje, fašizam i komunizam, Hrvati se međusobno dijele i ubijaju. Znajući da je nacionalno nejedinstvo prepreka ka konačnom cilju, Bruno se spremao ujediniti čitavu iseljenu Hrvatsku, pomiriti sinove ustaša i partizana. Platforma je bila jedna, država Hrvatska, slobodna, nezavisna i neopterećena ideološkim zasadama. Gotovo da je Bruno Bušić i uspio. Zdravi duh i optimizam koji je prožimao ideju vodilje o nacionalnom izmirenju u Hrvatskoj se dijaspori brzo prihvaća, posebice od mlađih naraštaja. Velikosrpski režim u Beogradu osjećao je opasnost. U Beogradu su znali, hrvatsko nacionalno izmirenje i skidanje hipoteke genocidnosti s hrvatskog naroda elementi su formule koje jedino može razdrmati temelje Titove Jugoslavije. Malo vremena prije ubojstva mi je rekao da je čuo da su mu javili iz domovine kako se tajna policija zanima za njega i kako su mu javili nek se čuva jer da su oni odlučili da će ga likvidirati. On mi je pisao o tome i pisao je tako. Nikada u životu nisam dopustio da strah i najmanje određuje moje postupke. Vjeruj mi bar ti, ako neće nitko drugi. Čak me svi ljudi prekoravaju da sam previše otvoren i nebojazan. Ja ne cijenim toliko svoju glavu da bi strahovao za nju. A niti mi je život bio sladak da bi žalio za njim. Bio je bez straha. Hrvatska mu je bila iznad svega, čak iznad vlastitog života. U kratkom životu, na putu pomirenja i ujedinjenja svih Hrvata, Bruno je bio autentični misionar hrvatstva. I svojim posljednjim putovanjem Bruno Bušić ujedinjuje iseljenu Hrvatsku, ovoga puta u zajedničkoj boli i tuzi. Na Brunin sprovod došli su njegovi suradnici, prijatelji i štovatelji iz cijelog svijeta. Došli su Hrvati razasuti od New Yorka do Pariza, od Geelonga u Australiji, od Engleske do Vancouverskih otoka, od Toronta do Novog Zelanda. Toga je dana iseljena Hrvatska pokazala svoju političku zrelost, svoju političku snagu i svoju nepokolebljivost da ustraje u borbi protiv srbokomunističkog ropstva. Teško mi je, kao što mi nikada teško nije bilo, oprostiti se sa prijateljem i suborcem, sa vođom kojega smo imali. Kad umre veliki čovjek, tada oni koji su ga poznavali i gledaju za njegovim tragom, upiru oči u točku smisla ili ništavila i očekuju njegov povratak. Braćo i sestre, pucanju Brunu Bušića je pucanju Hrvatsku. Bruno, prijatelju naš, ljudi kao ti došli su među nas kao Kvaternik i kao Radić. Izrekli su i posvjedočili svoju vjeru u Hrvatsku i ono što je tragični čin za nas, ono što je postignuto rukom jugoslavenskog ubojice, ono što je postignuto ovim velikosrpskim zločinom, to je to, Brune Bušića više nema. Njega ne bi bilo i on ne bi bio velik kad u nama ne bi ostavio nadu u slobodu i strast za tim komadom zemlje koji se zove Hrvatska. Da li ste vi zaista ubili Bruna Bušića? Ne. Da li ste vi zaista ubili Bruna Bušića? Ne. Da li ste vi zaista ubili Bruna Bušića? Ne.
Pa ja, ko bi mogao to napraviti, ne znam. Pa kome god poznaje od mog djetinjstva do danas, pa to je, mislim, sa zgražanjem ljudi to čuju. Ko bi mogao to napraviti? Ma ne bi nikoga, ni psa, a kamoli čovjeka. Ko je bio razlog da bi čovjek to mogao napraviti? A zašto baš njega? A zašto baš njega? A zašto baš njega? Oko Brune Bušića UDBA je dugo plela svoju mrežu. O njegovim putovanjima po Europi, o njegovim kontaktima i njegovim najbližim suradnicima napisani su brojni doušnički izvještaji. Godinama je bio praćen i od ljudi koji su s njim tobož surađivali, glumili prijateljstvo i nesebično zalaganje za samostalnost i slobodu Hrvatske. Bruno Bušića sam sretao u Zagrebu. Ja ga u njegovom izgnanstvu nisam sreo. Boravio sam nešto ranije u Švicarskoj kao stipendista Confederation Suisse i jednu nagradu koju sam dobio za svoj napis Sloboda. I tako sam, boraveći u Švicarskoj, zapravo od mnogih ljudi bio upozoren, od naših poglavito vrijednih dušobrižnika koji su se brinuli za naše radnike u inozemstvu, oni su me upozorili na vrijednost Brune Bušića. Ali zapravo vani ga nisam imao sreću sresti. Kasnije sam saznao za njegovu zapravo tragediju, odnosno za sudbinu Hrvata koji je tražio slobodu svoje Hrvatske u tuđem svijetu. Bruno je bio čovjek rođen, lider, imao jednu snagu. Kad je pogledao čovjeka, onda ga je još jednom pogledao. Odmah te dobije za sebe. Pa onda su oni vjerovatno predvidili, to je bio psihološki rat. Ubit Brunu Bušića značilo je obezglaviti hrvatsku emigraciju i treba opet 5 ili 10 godina dok se oni dok dođu opet u redove i to, da država ima mir. Doktor Ivan Cesar, rođen 9. svibnja 1936. godine u Zagrebu. Sredinom 60. godina postao suradnik službe državne sigurnosti Centar Zagreb. Dobio konspirativno ime Branko. Često putovao u inozemstvo i dostavljao doušničke izvještaje o velečasnom Vilimu Cecelji, fra Dominiku Šušnjari, doktoru Juri Petričeviću i doktoru Branku Jeliću, te o njihovim suradnicima. Po zadatku širio dezinformacije o Bruni Bušiću i Vici Vukojeviću. Zahvaljujući njegovoj denuncijaciji zavedena je obrada nad Tvrtkom Milošem, koja je rezultirala montiranim procesom i izricanjem smrtne kazne Tvrtku Milošu, Đuri Perici, Branku Vidačeku, Antunu Cinku i Josipu Pemiću. Tomo Sedlo, rođen 20. prosinca 1938. godine u Koraču kod Bosanskog Broda. Koncem 60. godina postao suradnik službe državne bezbednosti Centar Doboj. Dobio konspirativno ime Orland. U inozemstvu djelovao kao agent provokator u krugu doktora Branka Jelića. Osnovao takozvanu Hrvatsku komunističku stranku sa ciljem kompromitacije hrvatskih političkih izbjeglica pred zapadnoevropskom javnošću i policijskim službama zapadnih zemalja. Podržavao česte kontakte s diplomatima istočnoevropskih zemalja i putovao u Moskvu. Dostavljao doušničke izvještaje o Bruni Bušiću, Franji Mikuliću i drugima. Ivan Cerovac, rođen 2. siječnja 1946. godine u Zagrebu. Koncem 60. godina postao suradnik službe državne sigurnosti Centar Zagreb. Dobio konspirativno ime Putnik. U Hrvatskoj djelovao kao agent provokator u Matici Hrvatskoj
i u uredništvu Hrvatskog tjednika, a u inozemstvu u krugu Brune Bušića i u Hrvatskom narodnom vijeću. Po zadacima UDBA-e putovao širom svijeta. Dostavljao je doušničke izvještaje o takozvanom Komitetu 50-orice, o doktoru Franji Tuđmanu, Ivanu Šiblu, Šimi Đodanu, Vladi Gotovcu, Jozi Ivičeviću, Bruni Bušiću i drugima. Iako dr. Ivan Cesar, Tomo Sedlo i Ivan Cerovac nisu u izravnoj svezi s ubojstvom Brune Bušića, valja istaknuti. Hipokrizija, prijetvornost, laž i izdaja, znade se, sastavni su dio ljudske naravi, one lošije strane. Sveukupna UDBA-ina vertikala od Splita i Rijeke preko Republičke centrale u Zagrebu do Savezne uprave u Beogradu i u suglasje posrbljenog Josipa Broza užurbano je u detalje razrađivala plan o likvidaciji Brune Bušića. Aktivirana je instalirana doušnička izdajnička mreža. Atentat je vrlo brzo organiziran i izvršen. Preostalo je još uništiti Brunino djelo, jer ono je nastavilo biti opasnost za interes svih koji su željeli očuvati Jugoslaviju, neuspjelu tvorevinu sagrađenu na staklenim nogama iluzija o balkanskom Pijemontu. Policijske službe zapadnih zemalja preuzimaju na sebe tu zadaću. Naredno razdoblje bilo obilježeno progonima sljedbenika ideja Brune Bušića. Po receptu montiranih procesa, dotada poznatih samo u komunističkim zemljama, sudi se i utamničuje hrvatske rodoljube diljem svijeta. Vodstvo Hrvatskog narodnog vijeća postupno preuzimaju ljudi koji se ravnaju prema stajalištima stranih centara moći, ne osluškujući bilo svoga naroda. Vrhunac te politike očitovan je 4. travnja 1990. godine, kada dr. Mate Meštrović kao predsjednik Hrvatskog narodnog vijeća kontaktira jugoslavenskog konzula u Njujorku i nudi se, citiramo, da u mnogim stvarima pomogne, jer ocjenjuje da u mnogim postupcima, posebno u Socijalističkoj Republici Hrvatskoj, ima mnogo euforije, što nije dobro i može negativno utjecati na demokratski razvoj prilika u Jugoslaviji, te želi doprinijeti smirivanju situacije. Jugoslavenski konzul iz Njujorka je ovaj svoj izvještaj Saveznom sekretarijatu za inostrane poslove u Beogradu popratio napomenom. Stječemo utisak da su postupci doktora Meštrovića u vezi s politikom nekih stranih službi koje na svoj način pokušavaju utjecati na političke partije, posebno HDZ i Tuđmana, protiv kojega se Meštrović otvoreno izjasnio. Povijest ne zna za emocije. U prijelomnim povijesnim trenucima svatko ima šansu. Oni koji je prokockaju vječno ostaju s druge strane crte. U rujnu 1990. godine Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Hrvatske podnijelo je krivičnu prijavu protiv nepoznatog ubojice Brune Bušića i dalo nalog za istragu. Istraga o Bušićevu ubojstvu, međutim, do danas nije dala nikakve rezultate, što i ne čudi ako se zna da je dio istrage, to jest ispitivanje Petra Gudelja, vršio Mirko Vujenić, nekadašnji UDBA-in inspektor za emigraciju u Splitu, a sadašnji prebjeg u takozvanu SAO krajinu. Umjesto da Gudelju sugerira da kaže istinu, Vujanić ga instruira kako da zamete i najmanji trag o toj istini. Sličnu sugestiju Gudelj dobiva i od bivšeg načelnika splitske UDBA-e. Pa, Krešo Srčan, on je govorio da nemoj. Što manje je prozumljeno, to ti je bolje, što je pet ljudi je reklo, to nema veze, bitno da ti to nisi napravio, tako dalje. Drugar, šaljem ti tekst odgovora na pisanije. Ukoliko se slažeš, potpiši i pošalji urednicima, redakcijama. Preporučeno. Pozdrav, Krešo Sršen. Petar Gudelj, rođen 9. rujna 1940. godine u selu Krstatice, općina Imotski. Početkom 70. godina postao suradnik službe državne sigurnosti Centar Split. Dobio konspirativno ime Florian.
Florijan. Slao doušničke izvještaje o Franji Mikuliću, o Tomislavu Matasiću, o Bruni Bušiću i njihovim suradnicima. Pa ja sam čekao taj dan kad će doći. Pa ja sam čekao taj dan kad će doći. Pa ja sam čekao taj dan kad će doći. Čujte, bio sam na selu posjetio roditelja. Jednu večer upalo je u kuću 5-6 maskirane osoba. Poveli su me sa sobom i vršili su saslušanja. Kakva saslušanja? Interesirali su sve od ubojstva Bruna Bušića do drugih stvari koje su oni pretpostavljali ili se sumnjali da bi ja znao ili bi mogao znati. Jeste li kazali sve što ste znali? Ja sve što sam znao, to sam kazao. Nekoliko dana poslije Gudelja tajanstveno nestaje i Blagoje Zelić, bivši šef odjela za emigraciju u splitskoj UDBA. Ja sam sve vam da sam namjerao prići likvidaciji Bruna Bušića. To je 100% sigurno u Republičkom centru službe državne sigurnosti u Zagrebu. Na sastanak na kojem je, na kojem se je raspravilo o radu Hrvatskog narodnog vijeća i kojem je prišlo Rečko Šimurina, Josip Perković, Lukić. Na sastanku je tom zaključeno da se čim prije iznađe mogućnost pristupa Brunu Bušiću, jer tada je zaključeno da nema, kako vam rekao, da nema pogodnog čovjeka koji bi izašao, ali cijel na Bruna Bušića. Enver Rijeka je bio pozvan, po mom uvjerenju, zbog suradnika onoga Sindačića. Nije vidio, ja ne mogu to prije toga saznaka. Ne mogu stvarno tvrditi. Zajem bi bilo važno da nam on tu bude kao nekakav čovjek koji će nas uputiti, koji će nam dati nekakvu ideju, nekakvu pomoć, koji će nam reći u kojem se društvu Bruno kreće. Mene, moj suprug i Bruno radili skupa sjeli sve vrijeme dok je Bruno stanovao u Parizu i kroz njihov rad za Hrvatsku često je dolazio kod nas i tako je postao kućni prijatelj. Kad bi imao malo slobodnog vremena i kad ne bi bio na putu, onda bi bio kod nas. Odlazili bi na šetnju u šumu, u Fontainebleau, koji je baš nedaleko naše kuće. To su bile krasne šetnje gdje se osjećao kao u svojoj obitelji. Sa Brinčevićem je u Rimu, onako kako vam rekao, izdiskutirano nam posta silen način kako se događa. O toj njegovoj ulozi zapravo. On je htio da učestvuje, ali da ne učestvuje u ubistvu. Jer ne svačate. A to je praktično bilo neizvodivo. Neizvodivo bilo da onda bilo kakvu pomoć. A da se ta ukrajnja slučaj pomoć ne odrazi. I to da svima kontrola na način da su oni nama već tada tu dali neki broj telefona. Ja nikad ne znam kakav je to broj telefona. Stana za mjesec kojima trebao naći i mi je on trebao zapriještiti kao tu zakusku. Kad su oni nama taj telefon dali, kad je na neki način ta kao tehnička veza uspostavljena. Za u vrijeme kad bude Bruno krenuo, ali on će krenuti kao vlakom od sa ove
Uvečer je ono sa svoje zapuse. To je bilo, negdje se to događalo izvan Pariza. Izvan Pariza se to događalo. Izvan, ali koliko daleko izvan je ja. Pariza, čude. Ali po meni se to događalo negdje u nekoj. Kolika je kakva to periferija. To mi se, kako bom rekao, sve nekako. Ako ja tako to smijem reći koji nisam ni bio u toj kući, ni vidio to obitelj. Ali ono što sam kao čuo od onih koji su razgovarali telefonom, to mi se kao sve odvijelo u krugu te obitelji koja je kao znala za sve, ne tiče se za ništa i tako. U tom smislu je kao. Neven Baričević, sin predratnog žandara i kasnijeg visokog činovnika redarstva Nezavisne države Hrvatske. 60. godina postao suradnik službe državne sigurnosti Centar Split. Dobio konspirativno ime Marko. Kao jedan od najmarljivijih suradnika jugoslavenske UDBA slao doušničke izvještaje o Bruni Bušiću, Vici Vukojeviću, hrvatskim svećenicima u Parizu i ostale informacije iz Francuske potrebne režimu. Umro 1981. Mi smo se u stvari mrazili pored jedne željeničke stanice u Parizu. A jedna željenička stanica kao u čiju su prezinu unače higa da će prvo doći. Kad je prvo sišao sa vlaka, ono sa vlaka. To je ovak ili metro i šta je, ja ne znam, ali ovaj, onda ga neko od ovih iz naše grupe poznati sačekao. Ja mislim da je tu uglavnom ulog igra Dragin i ovaj Sinačić. To je pobilo sve o nekih 50-100 metara. Bruno ubijen, u stvari, u toj ulici, u jednoj, kako bi rekao, ulici. Ulici gdje ulazi u dvorište. To je sigurno bio. Sindičić, 100% sigurno. Vinko Sindičić. Udbin ubojica Vinko Sindičić usmrtio je hrvatskog rodoljuba i borca za slobodu hrvatskog naroda Brunu Bušića. Vinko Sindičić rođen je 29. rujna 1943. godine na otoku Krku. Sredinom 60. godina kao emigrant u zapadnom Berlinu postao suradnik službe državne sigurnosti Centar Rijeka. Dobio konspirativno ime Mišo. Prvo djelovao kao agent provokator u krugu doktora Branka Jelića, zatim se infiltrirao u redove organizacije Hrvatskog revolucionarnog bratstva. Početkom 70. godina postaje profesionalni ubojica. Okrivljen je za ubojstvo Josipa Senića 9. ožujka 1971. kod Heilbrona u Njemačkoj. 24. kolovoza 1972. u talijanskom mjestu San Donà di Piave kod Venecije likvidirao hrvatskog političkog emigranta Stjepana Ševu, njegovu ženu Tatjanu i njihovu devetogodišnju kćerku Rozmeri. Nakon ubojstva obitelji Stjepana Ševe, Sindičić se sklanja u Jugoslaviju i dobiva novo konspirativno ime Pitagora. Pitagora. U noći 23. na 24. kolovoza 1981. likvidirao je Stanka Nižića u Cirihu, a 20. listopada 1988. godine pokušao je ubiti predsjednika Hrvatskog državotvornog pokreta Nikolu Štedula u Škotskoj. Međutim, tom prilikom je uhićen i osuđen na 15-godišnju robiju i sada se nalazi u škotskom zatvoru. Sindičić, to sigurno.
ja, skoro prosjak, duh slobode širim, pa maj nemo na svom grobu svijeću. Ja neću, neću, neću da se smirim, ko svježi vjetar u sparinu pirim. A kada umor svlada duše lijene, na otpor trubim, ja, trubač sa sene. Bruno sa visine glede na njih ovoga trena, ja čvrsto vjerujem. Smijući se sa svojim najljepšim smješkom, znajući da smo mi pobjedili i da su ubojice poraženi, da smo mi dobili našu državu, da smo mi dobili što smo mi želili. I svi koji su dali život i krv za Hrvatsku, da to nije bilo uzalud. I Bruno, kad ti sada gledaš ovdje, znaj samo da mi te volimo i mi te cijenimo. I nećemo te nikada zaboraviti. Ovo je tebi na slavu, nek čuju svi Hrvati, tako je si dao glavu. Sad kad te više nema, mnogi suze liju, a tiranin diže čašu i na tvoje račun svi piju. Na oružje ti si reko, mnogima toliko puta, zbog tog te slište živi, skinula ta udba nuta. Da padava nama suze, kad tebe više nema, na oružje treba poći, i skinuti glave s ramena. Sve što si nama reko, učinit ćemo u djelo, a Hrvatska kada dođe, prenijesti ćemo ti tijelo. Ne brini, još uvijek ima čestiti Hrvata, to su oni što su živiju i čuvali te ko brata. Plažu po cijelome svijetu i kažu da nas je malo. O, da je to tako bilo, ne bi do tebe stalo. O, kada bi imali moć, dušu ti probudi, pa da budeš uz nas, kada ćemo im suzi. Naše se ih ti ne boje, boje se i tvojih riječi, jer ono što si nas učio, sve će to zateći. Hrvatska, kada dođe, sudit ćemo te krnike, a barjak će se biti iznad tvoje slike. Za uvijek nek ti je slava, anđeli ne zna tobom dio, ovo ti kliču Hrvati, koji za tobom suzi.